Lijep pozdrav, dragi moji, i dobrodošli u Arijevu kuhinju. Danas primamo jednu divnu tortu, finsku tortu, bez brašna, sa čokoladom i orasima. Sva je kremasta i veoma ukusna, onako se sva topi u ustima. Za ljubitelje čokolade ovo je jedna prava poslastica. Treba će nam 8 žumanaca, velikih žumanaca, i 110 grama šećera. Ovo ćemo sve kuhati iznad ključale vode. Kad nam je voda proključala, smanjite temperaturu na srednje jaku i mutite nekih 3 do 4 minuta, samo da se šećer otopi i da se žumanca malo napušu i da promijene boju. Ne treba da nam bude gusta ova žumanca kao što nam treba, na primjer, kad bi pravili kremu. Poslije ćemo u njih dodati orahe, tako da nam ova smjesa treba biti ovako poprilično rijetka. Malo promiješajte u slučaju da je ostalo nekih ostataka na dnu. 300 g oraha ćemo samljeti. Treba nam 250 g Milka čokolade. Ovo je Milka Noise čokolada koju sam ja otopila dok mi se Rena grijala za kolač. Stavila sam čokoladu unutra, tako da se ona otopila, a nije puno vrela. Žumanca smo prohladili nekih otprilike 5 minuta. Ne moraju biti potpuno hladna, samo da se onako malo prohlade. Dodat ćemo im 200 g putera omekšanog na sobnoj temperaturi. Ovo ćemo malo mutiti mikserom da se smjesa onako poveže i da postane glatka. Povremeno ovako možete sastrugati ove ostatke sa zidova zdjelice. Dodajte otopljenu čokoladu. Znači, čokoladu možete otopiti kako god vi ste navikli da to radite, ali ovako dođe zgodno dok se Rena grije i čokolada se otopi. Dodat ćemo i 50 g kaka, bilo bi dobro da ga prosijete da nema ovih krupnijih komadića. Sve ćemo ovo mutiti mikserom. Krenite sa najnižom brzinom jer ako naglo uključite mikser, ovaj kakao se podigne. Mutite nekoliko minuta, otprilike 2 minuta će treba da se ova smjesa onako fino sjedini, da nema komadića kaka ni putera, da sve bude onako fino i glatko. Kad ste to završili, dodajte mljevene orahe i sve izmiješajte da se onako fino sjedini. Ovo ćemo sad ostaviti sa strane dok mutimo bjelanca. Ne morate ničim pokrivati, samo ostavite tako sa strane. Znači, 8 bjelanaca, prstovac soli, mutit ćemo mikserom dok ovako se ne napušu, ne pobijeli, pa ćemo postepeno dodavati 110 g šećera. Šećer dodajete pomalo, mutite dok ne dobijete čvrst šaum. Znači, ukupno nam treba 220 g šećera i ovo je onako dovoljno sladak kolač. Ne bih vam predložila da stavite više, ako ne volite, ako volite malo blaže kolače, možete staviti i 200 g šećera, znači 100 u bjelanca, 100 u žumanca. Kad smo dobili čvrst šaum od bjelanaca, znači ne smiju onako da šetaju i kad prevrnete zdjelu, moraju ostati na mjestu. U kremu od žumanaca i oraha dodat ćemo prvo 3 kašike bjelanaca. Bitno nam je da ovu smjesu sa orasima razrijedimo da bi je poslije što lakše sjedinili sa ostatkom bjelanaca. Ovo, znači, malo miješajte dok se sve ne sjedini i dok smjesa ne postane onako dosta rjeđa, jer ćemo je poslije lakše umiješati u bjelanca. U ovom momentu možete da miješate brzo, sporo, kako god vi hoćete, bitno je samo da razrijedimo ovu smjesu.
kad se smjesa razrijedila, ja sam ovo prebacila sve u dublju zdjelu. Bilo bi dobro da imate neku veću, možda neku vanglicu u kojoj mijesite tijesto, jer je dosta smjese i ako je mala zdjela u kojoj miješate, bit će vam onako poprilično teško jer će vam možda izlaziti sa strane. Znači, sad ćemo staviti i smjesu razrijeđenu sa orasima i smjesu od vjelanaca. E sad ne smijete brzo da miješate, ovo morate raditi nježno, da se ne bi istjerao ovaj vazduh iz vjelanaca koji smo napravili. Znači, nježnim pokretima miješajte dok se ova smjesa ne sjedini. Gledajte da idete onako do kraja zdjele da bi se sve to što bolje sjedinilo. Da se ne bi desilo, na primjer, da vam na dnu ostanu neki komadi koji se nisu umiješali. Znači, nježno, nježnim pokretima, polako, kad ste ovako sve sjedinili da nema komadića bjelanaca, smjesu možemo da stavimo da se peče. Od ove smjese imat ćemo i koru i kremu. Kalup prečnika 24 cm obložite i dno i ivice i istresite smjesu. Ostavite samo otprilike 1/3 smjese koju ćete iskoristiti na kraju za fil. Ovu koricu gledajte da što bolje poravnate, da poslije kad se ispeče da bude onako ravnomjerna sa svih strana. Što bolje možete, gledajte da ta površina bude ravna. Ide u rernu na 200 stepeni, a objasnit ću vam sad detaljno za pečenje. Ostatak ove smjese, evo vidite, otprilike ima 1/3 je ostala. Pokrićemo i ostaviti u frižider. Poslije ćemo se vratiti ovoj kremi. Što se tiče pečenja kore, prvo ćemo je peći 10 minuta na 200 stepeni, pa ćemo smanjiti na 180 i peći još nekih otprilike 30 do 35 minuta. Kad se bude pekla neki otprilike 10 minuta, ravnomjerno će se podići onako i ivice iz sredina. Nakon još nekih 10 minuta vidjet ćete da će ivice da se podignu više, ali sredina je još uvijek onako mekana i mrda se kad prodrmate ovaj pleh. Još ćemo nastaviti da pečemo. Bitno mi je da vam pokažem ovdje jer ja koristim uvijek istu rernu, a desi se da mi nekad treba 5-10 minuta duže, nekad kraće. Zato hoću da vam objasnim, nisu sve rerne iste, pa vodite računa. Znači, sad se izjednačila, ivice i sredina su skoro pa iste veličine. Kad prodrmate, vidjet ćete samo još malo u sredini se onako mrda. Nastavite da pratite i u onom momentu kad sredina bude viša nego što su ivice. Kad se onako ispupči i postane viša, izvadite iz rerne, to je pečeno. Korica je još mekana na dodir da vas to ne zbunjuje, ali je ona gotova. Izvadite je i ostavite je tako da se hladi. Treba će joj vremena da se ohladi, onako poprilično se sporo hladi. Bilo bi dobro ako možete da je odignete ovako na neku rešetku ili od električnog šporeta ili neku drugu, tako će se brže ohladiti. Treba će nam 50 g prženih lješnjaka koje ćemo samljati i 50 g Milka čokolade koju ćemo otopiti. Kremu ćemo izvaditi iz frižidera, dodati joj otopljenu čokoladu, dodat ćemo i samljevene lješnjake, sve ćemo ovo da sjedinimo i da ostavimo u frižider
sve dok nam se korica potpuno ne ohladi. Znači ovo sve dok se i kora peče, vi možete u međuvremenu da obavite, da ispečete lješnjake, da ih ohladite, sameljete, da otopite čokoladu i da je ohladite, jer će hlađenje korice i onako da potraje. Bitno je da korica bude potpuno hladna. Ako ne bude dovoljno hladna, kad je budete mazali, krema će da vam se razliva i nećete moći fino da poravnate. Ova krema je otprilike, vidjet ćete, ove gustine i kad je poslije budemo mazali, bit će onako samo malo gušća. Ako vam se nekim slučajem desi da vam je rijetka ova krema u ovom momentu, dodajte još jednu do dvije kašike mljevenih oraha, samo da je malo zgusnete. Znači, ovo vam pokazujem, ako bi imali ovako neku rešetku, puno brže se na njoj hladi. Odvojit ćemo papir od kolača, od korice, i najlakše vam je ovako da prebacite na neku tacnu, na primjer, u koju ćete da servirate. Vidite, papir se sam odvojio od korice. Znači, prevrnite na tanjir, stavite tacnu u koju hoćete da servirate, preokrenite, skinite ovaj tanjir i kora je spremna za mazanje. Vidite kako nam je ona fino napravila obruč, kako se hladila, sredina se spustila, a ivice su se onako podigle gore i napravile baš kao gnijezdo za ovu kremu. Gledajte, znači, sad kremu da poravnate koliko može. Ako vam je slučajno kora ostala topla i primijetite da vam se ova krema počela da razliva kad mažete, obustavite sve, vratite sve to u frižider na nekih 15-20 minuta, pa onda nastavite da mažete. Znači, ništa nećete upropastiti, samo nemojte na silu, ako je rijetko, stavite u frižider da se još malo stisne, da se korica ohladi i bit će to sve u redu. Ja sam ukrasila sa 70 grama otopljene čokolade, čokoladu sam otopila sa 30 ml vrhnja za kuhanje i okolo sam ukrasila sa mljevenim orasima. Dragi moji, to bi bilo to, ja se nadam da vam se torta svidjela. Ako jeste, podijelite je sa svojim prijateljima, pretplatite se na moj YouTube kanal. Nakon što se pretplatite, ako želite primati obavijesti o svim novim receptima Arijeve kuhinje, stisnite malo zvonce u donjem desnom uglu. Hvala vam puno na gledanju, hvala vam na podršci koju mi pružate, zaista mi mnogo znači, i do sljedećeg kuhanja ostanite mi zdravi i nasmijani. Puno pozdrava od vaše Arijeve kuhinje.